treba gledati previše u retrovizor, već treba gledati naprijed, brzo se resetirati i pripremiti za ono što nam je primarno u ovom trenutku, to je početak Premier lige Bosne i Hercegovine. Momčad je nakon ovih europskih okršaja u dobrom stanju, spremno očekujemo to prvo kolo i domaći obred sa Tuzla City-em i nadamo se, naravno, uz podršku naših navijača da ćemo krenuti u prvenstvo s pobjedom. Što se tiče, znači, naših ciljeva, oni su uvijek visoko postavljeni i to je svakako biti bolji nego što smo bili u prošloj sezoni. To je iznad četvrtog mjesta i pokušati i kroz kup ostvariti što više. Svaki igrač koji može napraviti razliku i donijeti kvalitet našoj momčadi uvijek je onaj dobro došao. Mi pratimo što se događa, vidjet ćemo, nas veseli što su gotovo svi naši igrači na dispoziciji, zdravi u ovom trenutku, ta radna atmosfera i zajedništvo u ekipi je na jednom visokom nivou. Vidjeli smo da možemo igrati i energično i sa visokim ritmom ove utakmice. To je sigurno na neki način i samopouzdanje donijelo igračima, iako nismo ostvarili cilj koji smo imali u ove dvije utakmice europske, a pokazali su momci da mogu, da žele, da su jedinstveni i tako treba nastaviti sutra. I ja očekujem da mi Premier ligu otvorimo s pobjedom. Kažem, bit će teško, protivnik je zaista zahtjevan i težak, debitant je, to su uvijek opasne utakmice, ali svjesni su naši igrači važnosti sutrašnje utakmice, dobro ćemo se odmoriti i pripremiti i ja vjerujem u pobjedu. Istina, pratili smo Momčad Tuzla City kroz cijeli tijek pripremni, taj je odigrao s 5 utakmica, 4 su pobjedili, izgubili su samo od Krškoga u Sloveniji 2-0, gledali smo ih uživo isto tako na Bilnom polju i potvrdili sva ona saznanja koja imamo i otprije, da je to momčad koja je odlično vođena, koja je kompaktna, koja ima iskusnu jednu zadnju liniju, koja ima odličan vezni red, predvođen Stojčevom, tu su još Šećerović i Stjepanović, potentne krilne igrače i kao debitant u ligi žele se potvrditi, najavili su visoke ambicije odmah u ovoj sezoni, a znamo otprije kako to izgleda kad su debitanti u Premier ligi u pitanju. Vratimo se par godina unatrag pa se samo sjetim i te i Krupe i Mladost Doboj Kakanj i Metalege. Sjetim se jedne utakmice u Zenci, bio sam i to prisustvovao i gledao kad su porazili Čelika odmah u prvom kolu 1-3, tako da strahovito teška utakmica nas čeka. Po meni je ovo možda i najvažnija utakmica naša do sada. Ja se nadam da ćemo se mi rekuperirati, jer stvarno bilo je u ove dvije europske utakmice i fizičkog i emotivnog pražnjenja, ali momčad treba ostati sa ovakvom strašću, sa ovakvom emocijom koju je imala i ove dvije europske utakmice. Momke moram pohvaliti, naši igrači stvarno rade dobro kroz ovih 6 tjedana što smo zajedno i vjerujem da ćemo to potvrditi i sutra na večeri uz pomoć naših navijača kojima se zahvaljujem i za podršku u Domžalama, jer je zaista bilo lijepo igrati u takvom ambijentu. Proširit ćemo taj igrački kadar za ovu utakmicu jer imaju pravo nastupa i Babić i Popović. Vidjet ćemo, večeras imamo još taj jedan trening, nakon toga ćemo odrediti spisak igrača za utakmicu sutrašnju i uz respekt jedan prema protivniku. Mi imamo svoju ambiciju, igramo u svojoj kući i želimo uz pomoć i podršku naših navijača nametnuti se, znači od samoga početka. To će biti sigurno potpuno različita utakmica u odnosu na ove dvije europske. Želimo kontrolirati ritam utakmice i posjed lopte, igrati hrabro i odgovorno i ja sam siguran da naši igrači će naći put do pobjede.